izjava našeg predsjednika gospodina Karadžića da Srbi nemaju spornih pitanja sa Hrvatima, kod nas oficira je protumačena da postoji određeni dogovor i da ćemo mi biti, ako ne saveznici, a onda da se uz uvažavanje. Nažalost, hrvatska strana HVO, pod čijim utjecajem, ja to ne znam i za čije interese, ali sigurno protiv svoga interesa, su načinili vjerolomstvo, kako mi kažemo u vojsci, i po pitanju tog dogovora Karadžića, evo rekao sam već, i po pitanju ovog mog lokalnog dogovora sa... Kako je hrvatsko-muslimanska operacija potiskivanja Srba na jug imala neočekivano velik uspjeh, postojala je opasnost nekontroliranog osvajanja i teritorija predviđenog u Gracu kao kompaktan prostor Republike Srpske. Budući da Hrvati i muslimani Bosanske Posavine do tada nisu bili pod kontrolom predsjednika Herceg Bosne, Mate Bobana, a nekontrolirano su krenuli u ofenzivnu operaciju protiv Srba, pomoćnik ministra unutarnjih poslova Republike Hrvatske, Perica Jurić, u podrumu Skupštine općine Slavonski Brod 11. svibnja 1992. godine formira Hrvatsko vijeće obrane za Bosansku Posavinu. Time je u stvari suspendirao legalne i legitimne vlasti 8 općina ove bosansko-hercegovačke regije, koje su Sarajevu bile lojalne, a Zagrebu prijateljske. Jedinstveno zapovjedništvo Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane u Bosanskoj Posavini imalo je ambiciju srpske snage potisnuti na jug i spojiti se sa snagama drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine iz Tuzlanske regije. Budući da je Hrvatsko sa srpskim vodstvom dogovorilo teritorijalnu podjelu Bosne i Hercegovine, hrvatsko-muslimanske snage Bosanske Posavine nisu smjele zauzeti posavski teritorij, predviđen kao srpski koridor koji spaja istočni i zapadni dio Republike Srpske. Tako su hrvatsko-muslimanske snage u svojoj ofenzivi od 8. do 30. svibnja 1992. godine osvojile i dio srpskog koridora s gradom Modrića, paralelnom linijom zapovjedanja Stipetiću i Štefaniku iza leđa, jedna po jedna postrojba hrvatske vojske izbačene su iz borbenog poretka ili su ga napuštale samovoljno, bez stegovnih posljedica. Nakon izvlačenja 3. brigade Hrvatske vojske, pripadnika 105. brigade Hrvatskog vijeća obrane počinju sumnjati u dostatnost vlastite vojne moći za obranu svojih kuća, sela i grada Modriće. Moja teza je bila da se rat odlučuje u Bosanskoj Posavini. Kad smo mi osvojili i prekinuli koridor, tada je bilo pitanje biti ili ne biti. Ako održimo taj koridor, onda postepeno umiru i Banja Luka i Knin i ove stvorene kvazi srpske države i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. I ja sam tada bio zagovornik toga da treba napraviti vojni savez i da treba zajednički obraniti taj koridor. I ako obranimo taj koridor, dobili smo rat i onda će doći do pravednog mira. Tuđmanova koncepcija da je to nerealno, da takav ratoborni vojstav dovodi do globalnog rata sa Srbijom i JNA, da oni nemaju drugog izlaza nego da onda krenu jednu totalnu ofanzivu na Hrvatsku, znači jedan globalni rat i da imaju 2000 tenkova, 700 aviona, toliko neupotrebljenih vojnih snaga, i da se mi u tom slučaju nećemo moći obraniti, da ćemo izgubiti rat. Budući da hrvatsko vodstvo nije smjelo narodu i borcima Bosanske Posavine pokazati kako su u stvari namjeravali pod hrvatsku kontrolu staviti teritorij općine Orašje, Šamac, Odžak i Bosanski Brod, a ne Dervente, Doboja, Modriće, Gradačca i Brčkog, dopustili su neka se između ove dvije grupe gradova u koridoru dogodi spontano ono što je u Gracu skontano. Sam preuzimo dužnost zapovjednika, nikom nije rekao šta je operativni cilj djelovanja u Bosanskoj Posavini, koje su zadaće te Hrvatske vojske i HVO-a. Tretirajući osvajanje Modriće od strane hrvatsko-muslimanskih snaga kao vjerolomstvo, Srbi donose odluku o nužnosti vojnog rješenja pitanja kompaktnosti teritorija i komunikacije nasilnim probojem koridora. Za operaciju proboja koridora koju je srpska vojska morala da izvede iz razloga što smo u jednom momentu bili osječeni na tom prostoru, na prostoru Posavine, i nismo imali spoj sa drugim delom Republike Srpske i nismo imali spoj prema matici Srbiji i teritoriji tadašnje Savezne Republike Jugoslavije.
Dok Hrvatska vojska svoje postrojbe povlači iz koridora, vojska Republike Srpske, sukladno dinamici izvlačenja svojih trupa iz Hrvatske, koncentrira snage i sredstva u prostoru uz koridor i 14. lipnja počinje s borbenim pripremama za njegov proboj. Nakon 42 dana zaprečavanja protoka srpske robe, civila, vojske i materijalno-tehničkih sredstava od strane hrvatsko-muslimanskih snaga, Srbi sa 54.660 boraca te velikom topničkom, oklopnom i avionskom potporom 26. lipnja 1992. godine 10 km istočno od Modriče u rajonu Čardak-Kornice probijaju koridor. Probojem koridora Republici Srpskoj je osiguran život, a cjelovitoj multinacionalnoj Posavini smrt. 10 dana nakon uspostave kompaktnosti prostora i komunikacije Republike Srpske, odnosno koridora, 8 dana nakon gubitka Omodriče, 3 dana nakon gubitka Dervente i 7 dana prije pada Odžaka, 7. srpnja 1992. godine, ministar obrane Republike Hrvatske, Gojko Šušak, svim zapovjedništvima Hrvatske vojske ponovno upućuje sada javnu uputu, u kojoj se ističe kako nije dozvoljeno slanje i uporaba Hrvatske vojske izvan granica Republike Hrvatske. Ne dopušta se organizirano sudjelovanje u obrani prostora koridora, ali dopušta se s manjim taktičkim grupama obrana Bosanskog Broda, Odžaka i Orašja. Gubitkom Odžaka, 14. srpnja, hrvatsko-muslimanske snage Bosanske Posavine su definitivno izgubile povjerenje u politiku i strategiju vrhovništva te sustav rukovođenja i zapovijedanja, a potom i borbeno samopouzdanje. Jer sukladno hrvatskoj separatističkoj politici, većina pripadnika Hrvatskog vijeća obrane nije branila bosansko-hercegovačku domovinu, nego svoj dom. Gubitkom doma izgubili su i motiv za daljnju borbu. Posljednično 14. srpnja vojska Republike Srpske osvojila je Odžak, a 7. listopada 1992. godine njenim ulaskom u Bosanski Brod završila je osvajanje cijele Bosanske Posavine, osim Oraškog Džepa. Tko je kriv za rat u Bosni i Hercegovini, odnosno Bosanskoj Posavini, zna se. Tko je kriv za posljeratno bosansko-hercegovačko političko i teritorijalno ustrojavanje, utemeljeno na etničkom čišćenju i genocidu, također se zna. A tko je kriv za pretvaranje Bosanske Posavine u hodnik Republike Srpske i stvaranje ovakve Bosne i Hercegovine, ne zna se.